Dobrodošli u našu trgovinu. Moje ime je Jerome. Ja sam onaj koji upravlja prodajom i logistikom. Naša radionica već 2 desetljeća proizvodi upravo ove alate za čišćenje odvoda za fleksibilne osovine. Tako da možete zamisliti kakvu kvalitetu možete očekivati. Pomoći ću vam da se snađete u trgovini i dati vam neke informacije kako bi vam olakšalo odabir onoga što vam je potrebno. U našoj trgovini primijetit ćete da postoje 4 glavne kategorije. Prva kategorija su lance za čišćenje odvoda. Očigledno će sve različite vrste lanaca za čišćenje odvoda biti u toj kategoriji. Druga kategorija su kompleti. Dakle, ovo je mjesto za rješenje koje je odmah spremno. Želite kupiti komplet, ne znati detalje o njemu i krenuti. Treća kategorija obuhvaća sve dodatke i sitnice koje se odnose na fleksibilne osovine i čišćenje odvoda, osim što to nisu lanci. Četvrta kategorija je za oblaganje cijevi i sve različite dijelove i komponente koje će vam biti potrebne u procesu oblaganja cijevi, cip ili zakrpanju. U osnovi, trenutno se radi samo o zakrpanju. Dakle, prilikom odabira pravog tipa alata za vaše potrebe, trebate uzeti u obzir 4 pitanja. Prvo pitanje je da li želite odstraniti naslage iz cijevi ili želite ukloniti blokade. Razlog za to je taj što su lanci i osovine koje koristite za odstranjivanje naslaga različiti od onih koje biste koristili za uklanjanje blokada. Dakle, to je prvo pitanje. Drugo pitanje trebate postaviti sebi je u kojoj veličini cijevi radite. Razlog zašto je ovo važno je cijev promjera 2 inča. Treba osovinu od 1,4 inča ili 6 mm. A ako koristite osovinu od 1,2 inča ili 12 mm u cijevi promjera 2 inča, nećete moći proći kroz bilo kakve zavoje. Treće pitanje koje si trebaš postaviti je u kojem materijalu radiš? Radiš li u ljevanom željezu, glini ili PVC-u? Razlog tome je što su lanci koje biste koristili u PVC cijevi različiti od lanaca koje biste koristili u cijevi od ljevanog željeza ili gline. Posljednje pitanje su različite vrste pristupnih točaka na raspolaganju, budući da pristupne točke u odvod određuju koliko dugačka treba biti osovina. Uvijek preporučujemo da pokušate nabaviti što kraću osovinu. Razlog tome je što su svi fleksibilni osovini mnogo učinkovitiji na kraćim udaljenostima nego na dužim udaljenostima. Dok većina kupaca želi nabaviti 100 stopa ili 30 metara, preporučujemo da radije provjerite koji su potrebni pristupni punktovi. Osim toga, vrlo je rijetko da je blokada udaljena 30 stopa. Ispričavam se, 100 stopa. Rekavši to, postoji još jedna stvar koju trebate imati na umu prilikom odabira osovine. Nosilac koji pružamo za osovine ne omogućava cijelih 100 stopa unutar tog malog nosioca. Za osovinu od 6 mm ili 1/4 inča ili osovinu od 8 mm i 5/16 inča da može zadržati punih 100 stopa unutar nosača. No, kada je riječ o 10 mm osovina od 3,8 inča ili 12 mm osovina od pola inča, nosivost je ograničena na manju količinu osovine koju može nositi. Rekavši to, većina naših redovitijih kupaca kupuje kraće osovine i koristi spojnicu za osovine kako bi ih povezali. Dakle, prednost toga je što biste u prosjeku svakodnevno koristili kraću osovinu. Ako slučajno savijete osovinu ili nešto slično, ne morate stati, uzeti brusilicu, rezati osovinu i ponovo je spojiti. Možete to staviti sa strane, otići do kombija, uzeti drugu osovinu i nastaviti. I to je prednost imati 2 osovina. Ako želite duže duljine, samo uzeti spojnicu za osovinu, spojiti je i krenuti. Možete obaviti posao. Dakle, sada govorimo o razlici u lancima. Imate
kružni lanac i imate običan lanac poput ovog. Sada ovaj običan lanac, kao što možete vidjeti, ima tvrde metalne dijelove. Ovaj također ima glavu bušilice. Dakle, kada vas pitaju želite li glavu bušilice ili ne, na to se odnose, ovo možete vidjeti je lanac bez bušilice, a ovo je lanac s bušilicom, tako da to odgovara na to pitanje. Razlika između standardnog lanca, lanca za uklanjanje blokada i kružnog lanca je u tome što je kružni lanac za uklanjanje naslaga. To je zato što kružni lanac ima više zuba na vanjskoj obodnoj liniji i fiksni promjer, pa je namijenjen bržem odstranjivanju naslaga. Možete ukloniti naslage s lanaca pomoću običnog lanca za uklanjanje blokada, ne brzo kao s kružnim lancem. Sada, kao što možete vidjeti, oba ova lanca koja su vam predstavljena sada imaju tvrde metalne dijelove. Na kraju lanca ovi alati su zalijevane cijevi i cijevi od gline. Lanac nema tvrde metalne dijelove, standardni lanac, a razlika je u tome što je ovaj lanac namijenjen PVC cijevima, radit će istu stvar, osim za PVC. To je razlika između cijevi od lijevanog željeza, gline i PVC-a. Sljedeće pitanje je razlika između laganog i teškog lanca. Teški lanac je namijenjen više za osovinu od 3,8 inča ili 10 mm, ili osovinu od 1,2 inča ili 12 mm. I to je zato što teški lanci, ti teški osovinski sustavi, mogu pokretati teške lance. Dok lagana osovina, koja je osovina od 5,16 inča ili 8 mm, ili četvrtinčna osovina ili 6 mm, nema toliko obrtnog momenta na kraju alata, kao što to imaju teške osovine. Kada birate osovinu, ono što trebate pitati sebe je, osim očite razlike između pristupnih točaka, što će vam očito dati potrebnu dužinu osovine, no prilikom odabira osovine trebate se pitati koju vrstu promjera cijevi imate. Sada ovdje možete vidjeti da je radijus savijanja ove osovine jednak radijusu savijanja od 90 stupnjeva. Na cijevi promjera 2 inča, tako da će ovo proći kroz cijev od 2 inča, bez problema, na više zavoja, a ovo je 6 mm ili četvrtinčna osovina, dok osovina od 8 mm ili 5,16 inča ima manji zavoj, pa bi ovo bilo prikladnije za cijevi od 3 i 4 inča. Rekavši to, osovina od 10 mm ili 3,8 inča ima malo veći radijus savijanja, ali osovina od 10 mm bit će savršena za prolazak kroz cijev promjera 4 inča. Pod uvjetom da nemate mnogo zavoja u toj cijevi, to je važno. Vaša osovina od 5,16 će biti odlična. Ako imate više zavoja u cijevi od 3 i 4 inča, ipak ne bih koristio osovinu od 5,16 inča ili osovinu od 8 mm unutar cijevi od 150 ili 6 inča. Tamo biste radije odabrali osovinu od 3,8 inča ili osovinu od 1,2 inča. Vaša osovina od pola inča, 12 mm, i osovina od 3/8 inča, 10 mm, su prikladnije za cijevi promjera od 4 do 8 inča, gdje nemate više zavoja, cijev promjera 4 inča bez više zavoja ili 6 mm s više zavoja. Tako se određuje razlika, zapamtite, što je osovina deblja. To može isporučiti više obrtnog momenta, ali je manje fleksibilna i tako birate koju od ovih varijabli odabrati prilikom odabira pravog alata za vas. Nadam se da je to bilo korisno i slobodno nas kontaktirajte bilo kojem trenutku. Uvijek smo sretni pomoći vam da odaberete ono što vam treba. Samo nam se javite. Možete kliknuti na mali WhatsApp ikonu ili nam poslati e-mail. Hvala puno što ste gledali. I želimo super dan